Bogatog idiota svi nazivaju bogatašem, a siromašnog idiota uvijek idiotom. Vino moraš piti tako da ti razbuđuje svijest, a ne da je gasi. Čovjek se može obmanjivati prošlošću kao i budućnošću. U carstvo duha neće nikad dospjeti oni koji tvrde da su već sve istine poznate. Vrijednost rada čovjek najbolje osjeća onda kada je lišen slobode da radi. Pjesnikov je zadatak traženje, a sposobnost velikih pjesnika nalaženje. Ne ljubi manje koji mnogo ćuti. On mnogo traži i mnogo sluti i svoju ljubav, kao parče kruva za gladne zube, on brižljivo čuva za zvijezde u visini, za srca u daljini. Stvari su mjerilo vida, a san je njihova sjena. Ljudi su dorasli da se obračunavaju s drugim ljudima, ali ne s problemima. Lako je kukati, no lijepo je biti, kao sunce i more. Nužno netko fali, kad nas pjesma smami. Gledamo se blijedi, falimo si sami. Pati bez suze, živi bez psovke i budi mirno nesretan. Tašte su suze, a jadikovke ublažit neće gorki san. Podaj se pjanom vjetru života, pa nek te vije bilo kud. Pusti ko listak nek te mota u ludi polet vihor lud. Leti ko lišće što virga vije, za leci dušo stvorena. Za zemlju nije, za pokoj nije cvijet što nema korijena. A što bih jedino potomcima htio razmijeniti u baštinu, bila bi vedrina. Velik sam bio dok sam bio dijete. Mi smo išli putem, put je bio dug. Kasno opazismo da je taj put krug. Peku me na licu 3 svemira stida, tište me u duši 3 vječnosti mraka. I sve je danas prazno, beskonačno, a vjetar duva bezutješno na gole duše koje neprestano ištu i grle, beznadno, beskrajno. Ljubav nije slobodna, ona je ropstvo po definiciji. Sanjari sami, u hodu, bez volje da išta kažu, primaju zvukove svijeta do ruba svojih usta i onda besvjesno nikom u šapatu obrazlažu kako je vasiona duboka i strasno vrlo gusta. Noćas se moje čelo žari, noćas se moje vjeđe pote i moje misli san ozari, umrijeću noćas od ljepote. Duša je strasna u dubini, ona je zublja u dnu noći. Plačimo u tišini, umrimo u samoći. Jer meni treba moćna riječ, jer meni treba odgovor i ljubav ili sveta smrt. Umjetnost nikada ne prima svijet kakvim ga je našla, niti ga ostavlja takvim. Tko sam i što sam, što ću, koga volim, što tražim, kuda idem, za čime lutam,
uzaludno nebo za odgovor molim, uplašen sobom svoje suze gutam, tajanstveno stvari i života zebe, ne poznam ništa, a najmanje sebe. Knjiga nije hrana, ali je poslastica. Potpuni zaborav je stanje sreće, blaženstva koje se trude da stignu sanjari. Tabula rasa, utapanje u ništavilu, kupelj ljudskog duha i nerava. Amnezija je poratna bolest, kao i srcobolja, odjek velikih kriza. Nisu sve amnezije jednake, jer nismo svi jednaki mjesečari. Par amnezija je jedna žena na igalu u svijetloj haljini koja nam maše maramom čiji je parobrod prestao da zviždi. Naš je pravac sretna ostrva, blagoslovljena Orionom, Andromedom. Putovanje vodi u nepoznati plavet. Plavet se raspršava u bijelinu, pjene talasa i prestanak neba. Putujemo bez sjećanja, bez uspomena, bez pamćenja. Putujemo bez sebe, u istom ovom prizoru kao da smo već jedanput bili. No ima raznih zaborava, raznih načina da se gubi veza. Opijum, filmovi. Prošlost postaje sve više mrtva gruda zemlje, okovi. Bježimo od prošlosti. Svijet je velik, a ništavilo i praznina još veći. Evazija u smjeru nirvane. Gdje god je hvataljak popustila, zaborav nastaje i širi se. Zaborav hvata sve stvari koje ostaju bez oslona i uporišta. Jer se toliko zaborava širi, raspoznajemo da mnoge stvari nisu čvrste, ne drže se, ne odolijevaju. Zaborav. Kliješta popuštaju. Iza zaborava nije mir. Iza zaborava se izvija nemir, kao što biva sa stanarom iza zaključanih vrata koji ne može da izađe. Zaborav je odnio ključe. U sobi osamljenik je nemiran, on se trza, traži izlaz, traži ključeve i u zidove, u vrata lupa. Lupaju samotari u izbi zaborava, ali do njih ne dolazi odgovor. Teško je povezati pređu na mjestu gdje se prekinula, a pamet bolesnika nije nit magioničara koja se svejedno nastavlja kao da se nije prekinula. Novi ljudi, vidite ih po perivojima. Zaboravljeni. Poneki od njih vraća se s izleta, smiješi i čini mu se da je žrtva duge hipnoze. U slutnji, u čežnji daljine, u srcu, u dahu planine. Malena mjesta srca moga, spomenak Brača, Imotskoga, i bljesak slavna šestopera, i miris kalopera. Tamo da putujem, tamo da tugujem, da čujem one stare basne, da mlijeko plave bajke sasnem, da više ne znam sebe sama, ni dima bola u maglama. Hoće li iko kad da shvati zašto se Bogu tako jadam? Od mesa moja duša pati, zbog jedne žene ja propadam. Suviše divnih žena širom bijeloga svijeta, suviše krasnih za nas beskorisno cvjeta. Kako je teško biti slab, kako je teško biti sam i biti star, a biti mlad, i biti slab i nemoćan i sam bez igdje ikoga, i nemiran i očajan i gaziti po cestama i biti gažen u blatu,
bez jaja zvijezde na nebu, bez jaja zvijezde udesa, što sijaše nad kolijevkom, sa dugama i varkama. O Bože, Bože, sjeti se svih obećanja blistavih što si ih meni dao. O Bože, Bože, sjeti se i ljubavi, i pobjede, i lovora i darova, i znaj da sin tvoj putuje dolinom svijeta, turobnom, po trnju i po kamenju, od nemila do nedraga, i noge su mu krvave, i srce mu je ranjeno, i kosti su mu umorne, i duša mu je žalosna, i on je sam i zapušten, i nema sestre ni brata, i nema oca ni majke, i nema drage ni druga, i nema nigdje nikoga, do igle drača u srcu i plamena na rukama. I sam i samcat putuje pod zatvorenom plaveti, pred zamračenom pučinom, i komu da se potuži, ta njega nitko ne sluša, ni braća koja lutaju. O Bože, žeže tvoja riječ i tijesno joj je u grlu, i željna je da zavapi, ta besjeda je lomača, i dužan sam je viknuti ili ću glavnjom planuti, pa nek sam krijes na brdima, pa nek sam dah u plamenu, kad nisam krik sa krovova. O Bože, tek da dovrši pečalno ovo lutanje pod svodom koji ne čuje, jer meni treba moćna riječ, meni treba odgovor, i ljubav ili sveta smrt. Gorak je vijenac pelina, mračan je kalež otrova, ja vapim žar kilin štak. Jer mi je mučno biti slab, jer mi je mučno biti sam, kada bih mogao biti jak, kada bih mogao biti drag, no mučno je, najmučnije, biti već star, a tako mlad.